Dobar dan i dobrodošli. Danas ću pripremiti cvjetaču na jedan malo drugačiji način, naime zapeći ću ju u pečnici. E sad, ono što ću napraviti prvo, ovdje imam vodu koja mi već lagano kuha. U sitnjenu cvjetaču stavit ću kuhati i to zajedno sa integralnom tjesteninom jer će biti u isto vrijeme gotove. Obzirom da je zima i da je izbor svježih namirnica, odnosno povrća, dosta sužen, cvjetač je u stvari idealan izbor jer obiluje vitaminom C, fitokemikalijama, raznim vitaminima i mineralima, tako da svakako preporučam da ju malo više uvedete u svoju kuhinju. Evo ga. I zajedno sam rekla dodati integralnu tjesteninu. I dok se to sad zajedno kuha, ja ću pripremiti pancetu koju ću samo posložiti ovako u posudu i staviti u pečnicu dok ne postane hrskava. Sad kad se panceta ispekla i ovako je lijepo hrskava, ja ću nju samo izvaditi ovako malo na tanjurić, a na ovu masnoću koja nam je ostala u posudi ćemo sada staviti ovaj cvjetač sa tjesteninom, evo koja se skuhala i to sad je mogu ugasiti. Tako da će finu aromu imati po panceti. Sada ću to malo začiniti sa soju. Evo ga. Zaliti sve sa vrhnjim za kuhanje. Evo. I samo ćemo to malo izmiješati. I da ne mislite da je to sve, tek sada ću krenuti sa pripremom nadjeva za ovu zapečenu cvjetaču. A za nju ćemo koristiti ovu pečenu pancetu, kruh, maslinovo ulje i ružmarin. Sve ćemo staviti u mikser i izmiksati dobro. Znači 4 kriške pancete pečene. Zatim kruh. Dodat ću dosta maslinovog ulja i malo ružmarina. I na kraju sve posipajte ribanim parmezanom. Ovako pripremljena cvjetača sada može u pečnicu na 180 stupnjeva dok nam se sir ne rastopi, odnosno dok ne dobijemo hrskavu koricu. Nakon 10 minuta cvjetača se zapekla. Možemo ju servirati. Ono što vam sasvim sigurno mogu reći da ovako pripremljene cvjetači neće uživati samo najmlađi, nego i mi odrasli. Svakako isprobajte, uživajte u ovoj finoj hrani i naravno gledajte nas sljedeći vikend. Doviđenja!